Podržavam Andreja Plenkovića za predsjednika HDZ-a i s njim ću naravno raditi na razvoju HDZ-a u smjeru jedne moderne demokršćanske stranke. Mislim da HDZ-u treba lider kojemu će hrvatski građani vjerovati i koga će izabrati za premijera na sljedećim izborima, najvjerojatnije u rujnu. Ja mislim da se mi moramo okrenuti upravo onome što je pred nama, okrenuti se budućnosti i ja sam uvjeren da s Andrejom na čelu HDZ-a, HDZ može biti ta snaga okupljanja koja će evo pobijediti na izborima i koja će Hrvatskoj vratiti nadu i vjeru hrvatskih građana u instituciju, uključujući naravno u jednu učinkovitu i stabilnu vladu. Mi smo naravno u Europskom parlamentu, ali smo cijelo vrijeme i u Hrvatskoj, kao što znate, i kontaktiramo i sa bazom i stalno smo i na terenu. Ja sam uvjeren da s Andrejem da počinje jedan proces, jedna profilacija HDZ-a kao stranka desnog centra, kao jedna stranka, jedna moderna stranka demokršćanske orijentacije, kažem, koja će okupljati i koja će sasvim sigurno moći pokrenuti jedne nove procese, jedan razvoj koji Hrvatskoj treba. Može li HDZ već za ove izbore imati kandidate za sabor po načelu jedan član, jedan glas? Ja sam siguran da će se, kad se raspišu unutarstranački izbori, članovi HDZ-a po načelu jedan član, jedan glas izaći na te izbore i izabrati Andreja Plenkovića za novog predsjednika HDZ-a. Pitao sam za kandidate za sabor, da li će se oni birati? Mislim da će u ovom trenutku je bitno se fokusirati na izbor predsjednika stranke. Vrlo rado ću raditi s Andrejom Plenkovićem na profilaciji HDZ-a kao jedna moderna demokršćanska stranka i vjerujem da ćemo u tome ne samo uspjeti, nego da će to biti jedna snaga koja će moći i Hrvatsku uvesti u jedan novi nivo razvoja. To je upravo ono što treba. Treba nam jedna nova nada. Uh-huh. A kako gledate na suradnju sa Mostom, zato što je vjerojatno da će doći nakon ovih izbora ponovo do koalicija, da će koalicija biti potrebna jer je biračko tijelo je zbunjeno i podijeljeno. Ja sam uvjeren sa Andrejom na čelu HDZ-a da će HDZ biti jedna snaga okupljanja i u tom kontekstu onda vidim i naš odnos sa Mostom.